Drago mi je da ste me pozvali, hvala. Evo gospod Juraj je rođen u Dubrovniku 1945. godine. Od 1969. godine do 2005. godine živio i radio u Njemačkoj i Minhenu. U početku je radio na restauraciji umjetničkih predmeta, uglavnom metalnih, u čemu je postigao visoki stupanj zanatske perfekcije, kao što možete vidjeti, ove lampe su stvarno unikatne. Znači, niti jedna nema na svijetu da je ista. Tako da svaka njegova lampa priča svoju priču. 2012. održao je samostalnu izložbu Palači Sponza i mnogim grupnim izložbama, također član Ulipuda. Evo, želim pozdraviti sve članove Ulipuda koji su večeras s nama. Najviše izlaže u Bavarskoj, gdje su ga njemačke kritike nazvali bavarskim kraljem lampi. Ja mislim da mu to ne odgovara.